krećemo lagano sa predstavljanje grla po kolekcijama u pasmini hrvatskih postava. U prostor za predvođenje nam dolazi pastusi, kolekcija pastuha hrvatskih postava. Prvo grlo koje nam ulazi u prostor za predvođenje je pastuh Cezar, životnog broja 1372, oždrebljen 15.8.2016. godine od oca Jadrana, majke Sile, uzgajivač Vlado Smolko, a vlasnik je Marina Gubić iz Stare Rače, Bjelovarsko-Bilogorska županija. Evo, molim prevodnika Tihomira Gubića da digne ruku da zazna koje je to grlo. Hvala. Sljedeće grlo u prostoru za predvođenje koje nam dolazi je pastuh Kiro, životnog broja 747, oždrebljen 29.4.2020. godine od oca Jadrana i majke Pute. Uzgajivač je Ivan Bucina, a vlasnik je Lucija Mlinar iz Dautana, Bjelovarsko-Bilogorska županija, a predvodnik je Marko Mlinar. Evo, molim Marka da digne ruku. Hvala Marko. Sljedeće grlo nam je pastuh Sokol, životnog broja 345, oždrebljen 28.3.2016. godine od oca Sokola i majke Cvete. Uzgajivač je Mirjana Medarić iz Sisačko-Moslavačke županije, a vlasnik je Alen Ružička iz Končanice. Molim predvodnika Davora da digne ruku da znamo koje je to grlo. Hvala Davor. Sljedeće grlo nam je grlo Rubin, životnog broja 458, oždrebljen 6.4.2020. godine od oca Jordana i majke Laste. Uzgajivač je Mladen Oljača iz Zagrebačke županije, a vlasnik je Slaven Očevar iz Velike Pisanice i Sisačko-Moslavačke, iz Bjelovarske Bilogarske županije. Slaven, evo molim da digneš ruku, on je i vlasnik i predvodnik i ja se zahvaljujem. Odmah ćemo krenuti za dodjelom zahvalnica, po redu kako ću prozivati, tako ćete dolaziti ovdje. Molio bi Tihomira da odmah zastane. Znači, Tihomir Gubić iz Stare Rače, Bjelovarsko-Bilogorska županija. On je predvodnik, vlasnik je Marina Gubić, njegova supruga. Pastuh Cezar. Evo, mi ti se zahvaljujemo. Idemo dalje. Sljedeće grlo je grlo Sokol. Vlasnik je Alen Ružička iz Končanice. Predvodnik je Davor. Davore, hvala ti na pomoć. Evo, pridružit će se i predsjednik Središnjeg saveza uzgajivača konja hrvatskih hladnokrvnjaka sa predsjednikom saveza hrvatskog postavca Mio Latinom će se poslikati sa grlom Sokolom i predvodnikom Davorom Pocrčićem iz Velikog Grđevca. Hvala Davoru, hvala predsjednicima na slici. Hvala vam puno sa ovako jednim lijepim primjerkom grla hrvatskog postavca. Idemo dalje, pastuh Kiro. Vlasnik je Lucija Mlina, prevodnik je njezin suprug Marko. Marko, evo, zahvaljujemo ti se što si došao i evo, jednu zahvalnicu će ti predsjednik Središnjeg saveza uručiti i zahvaliti se na dolasku. Sljedeće grlo, to je grlo Rubin, vlasnika Slavena Očevara, pa molim Slavena da priđe, da ti damo jednu zahvalnicu za sudjelovanje na proljetnom sajmu u Gudovcu. Evo Slavene, malo ka probaj smiriti onak kak ti znaš, pa da jednu sliku napravimo.
ti. Hvala ti Slavene. Kon je malo nervozan, sam je ostal. Evo, sad molim još jedan počasni krug da naprave pastusi i molim bi publiku da nagradi ove prekrasne pastuhe sa jednim velikim pljeskom. Evo možemo reći, kad gledamo ova četiri pastuha hrvatskog posavca, da su to jedni ogledni primjerci naše pastvine i da evo uzgajivači svojim trudom i svojim radom su pokazali ono što imaju i zato evo stvarno im se zahvaljujem u ime Središnjeg saveza i molim da se tamo strane pomaknu pa da prostor za predvođenje dođe kobile hrvatskog posavca. Sad je vjerovatno u pripustu, pa je malo eskalirano. Ali je dobro, da. Pa tako i moramo, pravi uzgajivač, jedini tako i rezoniramo. U prostor za predvođenje ulazi kolekcija kobila hrvatskog posavca. Prva kobila je kobila Cveta, životnog broja 76, ožrebljena 6.5.2019. godine od oca Rička majke Gidre, uzgajivač je Krešimir Johović iz Brestače, a vlasnik je Alen Ružička iz Končanice. I molim predvodnika i vlasnika da digne ruku. Da se predstavi, to je predsjednik konjugarske udruge Bjelovar i zahvaljujemo se na dolasku. Sljedeće grlo je grlo Vranka, životnog broja 1530, ožebljena 10.12.2020. godine od oca Gare i majke Gine. Uzgajivač je Baranko Mulvaj iz Otočke, a vlasnik je Matija Mehek iz Novačke, Koprivničko-Križevačka županija. Evo Matija, pa ti se zahvaljujemo i na dizanje ruku i na tvojem dolasku. Sljedeće grlo je grlo Lora, oždrebljena 17.3.2017. godine od oca Rubina i majke Vranke. Uzgajivač je Ivica Suknajić i iz Klise kod Pakraca, a vlasnik je Siniša Perić iz Duhava, Bjelovarsko-Bilogorska županija. Zahvaljujemo se Siniši, to je uzgajivač, član konjogojske udruge Bjelovar i evo zahvaljujemo se na dolasku na proljetni sajam u Gudovcu. I još imamo jedno grlo, to je jedna ždrebica koja se zove Zita, životnog broja 60, ožrebljena 14.3.2022. godine od oca Jadrana i majke Gine. Uzgajivač je Siniša Perić, a vlasnik je Anita Perić iz Duhova, Bjelovarsko-Bilogorska županija, članica udruge Bjelovar i evo mi se zahvaljujemo. Molim predvodnika samo da digne ruku da znam, evo to je ta ždrebica. Molim vas da nastavite kružiti i molim vas da nastavite kružiti da sva grla predstavimo. Sljedeće grlo je kobila Zora, životnog broja 97, oždrebljena 2.4.2010. godine. Otac je Sokol, majka je Ruža, uzgajivač je Srećko Jurić iz Čigoća, Sisačko-Moslavačka županija, a vlasnik je Dražen Mežnarić iz Ferdinandovca, Koprivničko-Križevačka županija, inače predsjednik konjogojske udruge Koprivničko-Križevačke županije. Evo, hvala Draženu. Oh,
Evo, odmah ćemo krenuti sa dodjelom zahvalnica. Molim vlasnika Sinišu Perića da privede svoju kobilu Loru i da mu udručimo jednu zahvalnicu. Evo Siniša, hvala ti na sudjelovanju. Predsjednik Središnjeg saveza Mijo Latin će mu dodijeli zahvalnicu za njegovu kobilu Loru. Hvala Siniša. Hvala. Idemo dalje. Treće grlo je Ždrevica Zita. Molim predvodnika da predvede Ždrevicu Zitu, vlasnice Anite Perić iz Duhova, inače kćeri Siniše Perića, i ja im se zahvaljujem evo na dolasku i predvodniku će udijeliti zahvalnicu predsjednik Središnjeg saveza Mijo Latin. Evo molim sada kobilu Vranku, vlasnika Matija Mehkeka iz Novačke, Koprivničko-križevačka županija, član Konjogojske udruge Koprivničko-križevačke županije, molim da se približi, da mu dodijeli zahvalnicu doktor Majsec ispred Središnjeg saveza uzgajivača konja Hrvatski Posavac. Evo Matija, mi ti se zahvaljujemo na sudjelovanju, isto kao i doktoru Majsecu na trudu što je dodijelio ovu zahvalnicu. To je bivši predsjednik Središnjeg saveza uzgajivača Hrvatskog hladnokrvnjaka i predsjednik Konjogojske udruge Krapinsko-zagorske županije. Hvala vam doktore, od srca vam se zahvaljujemo na ovom trudu. A moram voditelja nadopuniti kao i Međunarodni sud za ocjenjivanje hladnokrvnih konja. Oprostite doktore, evo ovaj podatak nisam znao, pa evo ja vam se ispričavam. No, čestite mi, pravo. Ostali ste međunarodni sudeca. Da, gledao si me omladinsku. Se na lukal pod repku bilo. Sad bih zamolio Zoru i njezno ždrebe od Dražena Mežnarića da mole Dražen približi nam se da ti dodijelimo jednu, znači to je predsjednik Konjogojske udruge Koprivničko-križevačke županije, jedan uzgajivač, ljubitelj konja i evo mi mu se zahvaljujemo što je ovdje došao danas da uveliča proljetni sajam u Gudovcu. A zahvalnicu će mu dodijeliti predsjednik Središnjeg saveza uzgajivača konja Hrvatskih hladnokrvnjaka. Dražen je inače uzgajivači Hrvatskog Posavca i Hrvatskog hladnokrvnjaka. Zato će mu predsjednik Miško Šklempe, predsjednik Saveza hladnokrvnjaka, udijeliti zahvalnicu. Hvala Dražen, hvala Miško i evo, dok se opet ne sretnemo ovdje na jesen. Sad bi zamolio gospodina Alena Ružičku da predvede svoju kobilu Cvetu, to je inače veliki uzgajivač i ljubitelj konja, predsjednik Konjogojske udruge Bjelovar iz Velike Pisanice.
Zahvalnicu smo dodijeli s pastuhom, pa onda ćemo samo evo, jednu sliku sa predsjednikom Središnjeg saveza Posavaca i sa predsjednikom Središnjeg saveza Hladnokrvnjaka. Evo jedna lijepa povijesna slika sa našim Alenom. Alene, hvala ti puno što si došao, što si ovo uveličao sa svoja dva grlova danas ovdje. Molim vas, još jedan počasni krug da vidimo te kobile i ždrebicu i jedan veliki aplauz molim publiku da nagradi ova grla prekrasna koja su došla danas ovdje. I to bi bilo to što se tiče Središnjeg saveza uzgajivača konja Hrvatski Posavac. Ja vam se od srca svima zahvaljujem i završavam program. Hvala.